Oružane snage Bosne i Hercegovine u ovoj godini napustilo je više od 400 vojnika, potvrđeno iz Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. U 2019. godini prestala je vojna služba za 452 profesionalna vojna lica po raznim osnovama, penzionisanje, trajna zdravstvena nesposobnost, na lični zahtjev, smrt, istek ugovora. Primanja pripadnika oružanih snaga su prije 10 godina umanjena i više se nisu mijenjala, a po svemu sudeći do rasta plaća još neće doći. Osnovicu za obračun plaća određuje Vijeće ministara svake godine nakon usvajanja budžeta. S obzirom na to da budžet za ovu godinu još nije usvojen, osnovica za obračun plaća ostala ista kao i prošle godine, 475 maraka. U nekom dijelu ti naši vojnici postaju čuvari. Dakle, formirali smo čuvarsku službu. Oni ne vide neku perspektivu u nekom budućem svom angažovanju kao profesionalno vojno lice, ali na prvom mjestu, dakle, statusna pitanja i uključujući niske i male plate. Plaća general pukovnika je 6 puta veća od plaće vojnika. Koeficijent za obračun plaće general pukovnika je 8, a vojnika od 1,12 do 2,96, što bi značilo da su vojnici plaćeni između 700 i 900 maraka. Mislim da je jedno od rješenja da se pripadnici oružanih snaga vojnici vrate u kasarne, kao nekada, da u kasarnama dobijaju i obezbjeđuju sve što su nekada imali. Dakle, to je smještaj, to je ishrana, to je oblačenje, to je obuka i sve ostalo i tako dalje. Osmić smatra da je potrebno povećati budžetska izdvajanja za oružane snage Bosne i Hercegovine kako bi vojnici imali veće plaće i samim tim bili zadovoljniji. Podsjetimo da u parlamentu postoji prijedlog da se vojnicima povećaju plaće za nekih 50 do 70 maraka, ali da on još uvijek nije prošao parlamentarnu proceduru.